Pozdrav moji dragi gledatelji. U današnjoj temi ću vam govoriti kako ćete na prirodan i siguran način liječiti upale vaših živaca. I mi kada govorimo o upaljenim živcima, dakle govorimo o onim izuzetno osjetljivim strukturama našega tijela. Svi naši živci su itekako povezani sa funkcioniranjem naravno samoga mozga, putem leđne moždine u sve dijelove našega tijela izlaze sami živci. I vi kada imate probleme sa živcima, u velikom broju slučajeva su posljedice nekakve traume, recimo nekakvih prehrambenih navika, korištenjem velike količine lijekova, ali i drugih velikih broj potencijalnih faktora uzrokuje da imate bolne upaljene živce. Jedan od onih najčešćih problema sa samim živcima bude vezan za probleme sa leđima, recimo sa jednim živcem koji se nalazi u ručnom zglobu, koji se naziva medijalni živac ili sindrom karpalnog tunela. Recimo osobe koje imaju dijabetes u velikom broju slučajeva imaju problema sa bolnim živcima ili upaljenim živcima. I vi danas prije svega razmišljate kada imate upaljene živce da imate problema sa trncima, žarenjima, peckanjima, recimo gubitkom osjeta. I to najčešće bude recimo u rukama, nogama, ali bilo kojem dijelu vašega tijela. I ono sve što vi želite naravno u tijelo ubacivati prirodne supstance ili prirodne mogućnosti koji će vama liječiti upalu živca bez jedne nuspojave. I zato ću vam danas preporučiti jednu specijalnu biljku od koje ćete praviti jedan specijalni čaj. Recepturu za čaj ću vam dati na kraju emisije, a sada vam želim preporučiti biljku koja je savršena za upale živaca, on se naziva ružmarin. Biljka ružmarina je jedna od najpopularnijih ljekovitih biljaka na samome svijetu. Možemo reći kao i ljekovita biljka s vrlo dugom poviješću upotrebe na mjestima uključujući Italiju, Grčku, Mediteran, koja datira još čak 500 godina prije samoga Krista. Dakle, dugo godina unatrag mi znamo da postoji ružmarin. Ružmarin kao takav je onaj izuzetni začin koji koristimo u kulinarske svrhe, međutim veliki broj vas ne zna da on ima iznimne zdravstvene blagodati. Osim prirodnog rješavanja problema sa vašim živcima, on radi još puno toga. Ružmarin prije svega možemo reći da ima izuzetno jak miris i okus, a također je prepun antioksidansima, hlapljivim uljima i drugim zaštitničkim fitokemikalijskim spojevima. Okus ružmarina opisuje se kao topao i pomalo gorak i nalazi se u istoj biljnoj obitelji kao metvica, obitelju Miceje koja se sastoji više od 7000 vrsta. I puno toga mi imamo u samom ružmarinu, hlapljivih ulja, minerala, vitamina i oni nama prije svega osim poboljšavanja funkcioniranja živaca izvanredno dobro djeluju na funkcioniranje našega mozga. I to je jedna od onih preporuka zašto ćete konzumirati ružmarin. Kao što sam rekao, vi njega možete konzumirati kao čaj, super perspektiva, međutim vi danas ružmarin imate u formi kapsula, tableta, eteričnih ulja, imate ružmarin recimo u formi praha i na puno drugih perspektiva. Međutim, ružmarin kao čaj će biti izuzetno naravno ukusan. Sprječava nastanak Alzheimerove bolesti, Parkinsonove bolesti, zapravo demencije, i jedna od onih njegovih blagodati je upravo mogućnost osobe kada konzumira ružmarin da ima puno bolje fokusiranje, koncentraciju na dnevnoj bazi. Naravno, super perspektiva. Isto tako ova vrsta biljke je savršena za funkcioniranje srca i funkcioniranje krvnih žila. Sa ovom biljkom vi sprečavate nastanak krvnih ugrušaka, prirodno smanjujete rizik od naravno srčanog udara i visokoga krvnog tlaka. Ova biljka je itekako dobra i recimo kada konzumirate čaj, svima vama koji imate gastrointestinalne tegobe, dakle žgaravica, gastritis, napuhanost, nadutost i druge probavne tegobe, sa recimo čajem od ružmarina si možete itekako pomoći. Isto tako možemo reći da ova biljka itekako zbog velike količine antioksidanasa i bioaktivnih kemikalija pomaže borbi protiv oksidativnog stresa i podržava imunološki sustav. Također je poznato da promiče zdravu cirkulaciju i brani nas od upala što mogu dovesti do boli. Još jedan način na koji antioksidativni sredstva ružmarina mogu biti korisni
jer promicanje zdravlja kože boreći se protiv oštećenja slobodnih radikala koji vode do onih vidljivih znakova starenja. Dakle, koristeći sami ružmarin djelujete protiv staranja, nastanka recimo bora i loše i ispucale recimo kože, super perspektiva. Još nećete vjerovati, recimo eterična ulja ružmarina značajno poboljšavaju zdravlju vaše kose, sprječavaju nastanak suhe ispucale kose, recimo gubitak kose i slična perspektiva. Ružmarin vam tu itekako može pomoći. Isto tako vodite računa da on ima antimikrobna svojstva. U ružmarinu postoje spojevi koji mogu pomoći u obrani od širenja određenih vrsti štetnih bakterija. Itekako bitna perspektiva. I još jedna stvar što možete dakle očekivati, da vama čaj od ružmarina poboljšava imunitet i puno toga još radi nam čaj od ružmarina ili sami ružmarin. Međutim, za današnju perspektivu sam htio reći, znanstvene studije pokazuju, i ja vam to redovito preporučujem mojim pacijentima u ordinaciji, ukoliko znate da imate problema sa živcima, čaj od ružmarina vam može pomoći. Kako ćete praviti čaj od ružmarina ne može biti jednostavnija verzija. Imate onu lakšu verziju kada odete u dućan zdrave hrane, jednostavno kupite čaj od ružmarina i napravite ga prema uputstvima koji se nalaze na ambalaži. Ja ću vam dati jednu drugu verziju. Zamislimo da imate čaj, zapravo da imate ružmarin sami kod sebe, svježi ružmarin, uzmite ga i sitno ga isjeckajte jednu malu žličicu. I tu jednu malu žličicu dodajte u 250 ml kipuće vode. Dakle, na štednjaku ugrijete vodu u jednoj posudi, dodate ružmarin i kuhajte otprilike 5 do 7 minuta. I nakon 5 do 7 minuta lijepo čaj uredno procijedite i kada ga lijepo krasno procijedite, ostavite 10 minuta neka se čaj ohladi. I tada u taj čaj dodajte jednu malu žličicu organskog meda i recimo sok od recimo četvrtine limuna. I ovo sve promiješajte, pijte ga redovito 15 dana zaredom i nakon toga dajte 15 dana pauzu. Naravno, kao i uvijek, moram napomenuti da osobe koje imaju teške kronične bolesti ili recimo pijete velike količine lijekova, itekako morate voditi računa prilikom bilo koje puta zapravo korištenja prirodnih preparata da se posavjetujete sa vašim liječnicima. Međutim, svi vi koji vodite računa o zdravom načinu života, želite dati šansu vašim živcima da funkcioniraju na najbolji mogući način, konzumirajte čaj od ružmarina. Dakle, 15 dana zaredom, poslije toga 15 dana pauze i tako možete, naravno, većinu godine. Zadnjih 25 godina i nakon završetka fakulteta liječim pacijente danas iz cijeloga svijeta. Moja osobna specijalnost je da vas putem nutricionizma i prirodnih lijekova preveniram i naučim kako da liječite bilo koju bolest modernog čovjeka. Isto tako, ako ste osoba koja ima problema sa zglobovima, leđima, artritisima, koljena, kukova i sl., onda možete doći u moju ordinaciju gdje ćemo koristiti medicinske metode, fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa mojim metodama prirodnih liječenja i programima da izliječimo vaše tegobe. Imate dvije mogućnosti kako ja vam mogu pomoći. Prva opcija je da dođete u moju ordinaciju i zato ukoliko želite nazovite broj telefona +385 98 91 79 200. Isto tako nas možete kontaktirati putem Vibera ili Whatsappa gdje možete dogovoriti liječenje u ordinaciji. Druga opcija moje pomoći svima vama biti će moje telefonske konsultacije. I zato svi vi koji me sada slušate iz Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Europe, Afrike, Bliskog istoka, Australije ili Azije, ja vam danas radim sa cijelim svijetom, možete odmah nazvati moju ordinaciju i dogovoriti moje konsultacije. Ja ću vam, drage volje, pomoći i naučiti vas kako se putem prirodnih lijekova i nutricionizma liječe vaše bolesti. Isto tako sam autor 3 knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ove moje 3 knjige vas uče kako da znate sami sebe obraniti od najgorih bolesti modernog čovjeka. Sve ove 3 knjige imate sada odmah kupiti na mojoj službenoj internetskoj stranici mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa. Knjige su prevedene na hrvatski, engleski jezik i na druge jezike. Sve informacije imate na mojoj internetskoj stranici. Iskoristite mogućnost, ja ću vam, drage volje, pomoći ili u ordinaciji ili putem telefonskih konzultacija iz bilo kojeg kraja svijeta, slobodno mi se javite.